što u biti označivanje ljudi, događaja, odnosa puno gorima nego što u stvarnosti jesu. Postoji još jedan pokušaj koji hoće da to zahteva da pomiri ove dvije krajnosti. To je jedna pokušaj vrsta diplomacije koja pokušava pomiriti istinu i neistinu. I mi kao narod često smo se puta našli u situaciji gdje se istina nažalost prekrivala, gdje se istina često puta stavljala u tepih, gdje se istinu izokrećala u svrhu promidžbe nečega druga, nečega što bi bilo kao zajedničko, kao dobro, a što u istinu nikada nije bilo. Vi znate da je naša povijest puna takvih događaja, gdje se nama po narodu nametali događaji o istiniti, kao opće valjani, koji su zapravo bili protivni nama samima. Često puta se prekrivala istina o našoj prošlosti, o događajima naše prošlosti. I nažalost, i danas se to još uvijek prati. Bez obzira što danas slavimo Dan državnosti, bez obzira što slavimo obljetnicu naše države, ipak i danas istina se želi na nekakav način prekriti. I događaji koji su se događali u povijesti želi se prikazati na jedan drugi način. Želi se prikazati na način kao da oni nisu bili možda tako loši i da su bili u našu korist, u našu svrhu. Zato mi kao narod ne smijemo se dopustiti zavesti od lažne istine, jer posvuda je kod nas lažna istina. Trebamo i moramo voditi trijezne glave, razumne glave, jer jedino istina može nas voditi naprijed. Jer mi kao kršćani, nažalost, često puta nismo pošteđeni od ove naprosti, da nekada i mi sami promijenimo ili kritiziramo, ili možda čak nekada da nekoga i previše hvalimo. Uvijek ovisno o našem raspoloženju ili ovisno o očekivanjima, ili možda nekakvoj našoj osobnoj koristi ili strani koje smo izabrali. Ipak se odlučujemo za jedan drugi put. Mi se pozivamo na Krista koji reče da je on put, istina i život. A svako nijekanje, svako izokretanje ili samo neuvažavanje istine zablude koja nas zavodi s pravoga puta, koja na nekakav način ugrožava život. Život pojedinca, ali i život cijele naše zajednice. To je ono što biblijskim jezikom nazivamo zlom i grijehom. Možda je mučno, ali priznatno valja da mi kršćani počesto činimo ili pak dopuštamo da se čini zlo, a zaboravljamo pri tome kako mudrost sretna življenja nećemo postići zapravo lažnim mudrovanjem. Stoljećima smo navikli vratiti i prezirati tuđe, a hvaliti i
cijela povijest, svi ovi događaji se ponavljaju, ali možda nije kasno nakon svih prijevara i samozavaravanja, nakon tolikih položenih procjena i olako iskazanja povjerenja prema onima koji ga ne zaslužuju, nakon toliko strahova, tragedija, možda je upravo pogodno vrijeme sada stati i prijezno se suočiti s istinom. S ovom golom istinom o sebi, o drugima, o svojoj obitelji, o svojim problemima, bez reklame, bez promidžbe, bez lažnoga uvaravanja, bez ikakve diplomacije koja želi pomiriti istinu i neistinu. Zato se sprekačo mi kao narod moramo stati odvažno čvrsto, ne samo dobri, nego i ovdje u Australiji. Zašto? Zato što smo dužni istinu prenositi jedni na drugi. Najprije istinu prenositi svoj bližnji. Vi kao roditelji na svoju djecu, vi kao svećenici na vas vjernike. I jedino tako mi možemo spoznati istinu. Jedino tako mi možemo doći do spoznanja prave vjere. Zato smo danas ovdje došli pred majku Božju. Majka može kazati što je pravedno, jer ne poziva na pravo, nego na ljubav. Jer samo ona ima neopredjeljeno cijelo srce za svakoga. Prihvaća od Boga svoj život, od dar, ali i obvezu. Plod njezina povjerenja, Božju riječ, obećanja. Bolje reći plod njezina prihvaćanja, vlastite obveze i zadaće pred Bogom. Rodio se kao spasitelj svijeta čovjeka. Konačno, u evanđeljima nigdje nema riječi o tome da čovjek u životu mora uspjeti, nego treba život učiniti plodonosnim. Od uspjeha i uspona čovjek živi sam vjerujući sebi, ali osamljen u svojim sinama, dok se plodovima dobrode, ljubavi, međusobno darivaju i tako stvaraju ozračje ljubavi. Takako nismo još daleko od sretnoga života. Često nam se čini kako je u jednom mjestu jedan teolog napisao i zapravo imao pravo da je napisao u misao. On je rekao ovako: Bog je pogriješio. On je stvorio divan svijet. Jedino ga nije smio dati ljudima u ruke. Oni su od njega učinili pustoš. Zapravo, da li je ovo istinito da smo mi od ljudi učinili istinu pustoš od ovoga svijeta, ili ipak se ovaj svijet može spasiti. Osim svijeta, Bog je čovjeku njega samoga dao u ruke. Ako čovjek pustoši vlastiti svijet, misleći kako postiže do neba velike uspjehe i kako pribavlja sebi velikine, ne znači da će vječno moći diviti se svojim postignućima, ne znajući ili ne htjući živjeti po bratu, a to znači živjeti sebično i samoživno čovjek uništava zapravo samoga sebe. Evanđelja koja su duboko ukorijenjena u našem narodu, za sada koja je ovom poviješću često i nasilno čuvana i našim nemarom zapuštena,
društva